Plak torta sa višnjama i piškotama sastojci potrebno je oko 30 piškota, 350 g šlaga u prahu, 2 kisele pavlake, 7-8 kašika prah šećera, 3 dolj kisele vode, 1 vanilin šećer, 1 kesica želatina, oko 300 g višanja, bez koštica priprema višnjama, izvadite koštice i ostavite ih da se ocede. Sok sačuvajte. Želatin pripremite prema uputstvu na kesici i ostavite da nabubri. U dublju posudu stavite 300 gr šlaga, dodajte 2,5 dl kisele vode i prah šećer pa dobro umutite. Zatim dodajte želatin koji ste malo smalačili, pazite da ne provri, ponovo mutite mikserom 3-4 minuta i na kraju dodajte kiselu pavlaku i vanilu pa sve mutite još oko minut najmanjom brzinom, dok se sve ne sjedini. U okrugli kalup sa obručem uspravno ređajte piškote, ja sam koristila dvobojne, koje ste prethodno nakratko pokvasili u soku od oceđenih višanja, ako ima nedovoljno soka dodajte u njega i malo vode. Piškote poređajte i podnu kalupa. Preko piškota stavite polovinu šlaga, a preko njega poređajte višnje, odvojite desetak i sitno ih isetkajte. Preko celih višanja nanesite ostatak šlaga. Sada odsecite višak piškota koje vire iznad šlaga, pa ih poređajte od ozgo. Posebno dobro umutite 50 drž šlaga sa 1-2 dolj kisele vode i onim odvojenim isetkanim višnjama i premažite po površini torte. Dobro je ohladite u frižideru pa poslužite. Za najnovije recepte kliknite zvon like i subskrajbe.